Punih 10 godina u Međimurju se održava akcija Svina maturalni ples. Inicijatorica akcije, zastupnica u Europskom parlamentu Sunčana Glava, koja je gošća subotnjeg dnevnika. Dobro nam došli. Hvala vam lijepa na pozivu. Dobra večer vama i vašim gledateljima. Nekoliko riječi zapravo o akciji, ako vjerujem da zapravo su mnogi već doznali o toj akciji, mnogima ste pomogli, mnogima ste uljepšali one najljepše zapravo dane na kraju srednjoškolskog obrazovanja. Puni 10 godina provodite akciju. Kakva je akcija? Pa, ove godine akcija se odvijala u otežanim okolnostima i svi znamo onom novom, normalnom. Dakle, nije se znalo hoće li biti održani maturalni plesovi. Možda u ovim okolnostima nam se čini da bi bilo potrebitih akcija kojima bismo mogli se priključiti. Međutim, prije 10 godina pokrenuta je i svake godine zapravo ravnatelji srednjih škola već znaju i prije nego kreću u svoje maturalne završne večeri pitaju hoće li biti akcije, hoće li biti sponzorstava. Ove godine dvije srednje škole uspjele su u novim okolnostima održati maturalne večeri. Međutim, odlučili smo se za ostale škole jednako tako prikupiti donacije i ravnatelji će odlučiti hoće li taj iznos ostaviti za iduću godinu ili će ga upotrijebiti za kupovinu maske i dezinficijensa ili u potrebi učenicima za koje će oni to procijeniti. Željela bih još jednom naglasiti da je akcija zamišljena tako da su svi učenici anonimni. Dakle, ravnatelji srednjih škola nama dostave samo broj učenika kojima je pomoć potrebna, iznos, zahvaljujući našim sponzorima kojima i ovom prigodom zahvaljujem jer bez dobrih ljudi i plemenitih namjera svega ovoga ne bi bilo. Mi ne bismo mogli provesti akciju i preko 820 učenika zapravo. Neki su od njih odrasli, sada već ljudi prošle kroz našu akciju, neki su diplomirali, imaju svoje obitelji. Oni svi znaju kako se to odvijalo, svi znaju kakva je pomoć njima bila u tom trenutku potrebna. I ovo je možda jedna mala gesta za neki veliki osmijeh. Zapravo, na koji način ste im pomogli? Jeste li neki vam možda kupili tako da velimo opremu kojom je potrebna za maturalni ples bila? Rekla sam, to su trenuci koji se ipak pamte. Ma da, oni su zapravo sami odlučili. Sredstva su bila po školi određena koliko će biti. Ravnatelji dostavili te iznose i mi dalje nismo pitali za što su oni to upotrijebili. Prvih godina kada smo kretali u akciju, zapravo smo promicali na neki način i tradiciju našega kraja. Bojali smo pisanice, pa smo ih tada prodavali i skupljali na taj način sredstva. Uključivali su se u tu akciju i brojni pjevači. Imali smo modne dizajnere koji su najbolje maturantu i maturantici tada poklonili ili večernju haljinu ili odijelo. Dakle, na različite načine, ali svake godine zapravo oni su dobivali sredstva u onom konkretnom financijskom obliku, novčanom obliku i upotrijebili su ih na način koji je njima bio najpotrebniji. Na koji način prikupljate donacije, tko su dobrotvori i zapravo je li u nekim razdobljima, konkretno i ovoj godini obilježenoj koronavirusom u kojoj su i poslodavci i gospodarstvenici rekli da je teška godina, dobili donacije? Dobili su. Imamo sponzore koji su s nama već 10 godina. To je tvrtka Đurkini, tvrtka Sobočani interijeri, koji zapravo imaju i u svom planu rada, planiranju sredstava, takozvano društveno odgovorno poslovanje ili pomoć svojoj zajednici. I oni su svih ovih godina s nama. Tu je grad Prelo, gospodin Ljubomir Kolarek, tu je Elkos iz Kotoribe, tu je tiskara Printex, tu je gospodin Lependa. I sad, da nekako ne zaboravim, možda kroz svih ovih 10 godina na različite načine bili su prisutni. Ni jednog trenutka nitko od njih nije rekao ove godine ne možemo. To se nije desilo. Danas su neki od njih bili, odnosno jučer na konferenciji za novinare. Svi se slažu da je to jedna mala gesta, ali za nešto što će, kao što i sami znate, kao što i nama, obilježilo nekakvo odrastanje ili završetak srednjoškolskog obrazovanja. Sada se zastupnica u Europskom parlamentu. Vjerujem da ćete se zalagati i za pitanja mladih i zapravo i da mladima bude, da tako velim, i lakši život i odrastanje i školovanje u krajnjoj liniji, da se smanje i te možda nedostaci koji se vidu i u materijalnom statusu srednjoškolaca i učenika općenito. Ma, apsolutno. Zapravo, mladi prvo moraju imati prigodu za obrazovanje. Njihovi roditelji, naravno, moraju imati svoj radni status i to je nekakva zaokružena priča onda, ali uvijek će, nažalost, u svakoj sredini biti potrebitih. Ne možemo učiniti svijet jednakim za sve, nažalost. Voljeli bismo da je to tako, međutim, svjesni smo toga da uvijek će postojati razlike. Iz ovih ili onih razloga ljudi se nađu ponekad u situaciji da si možda ne mogu neke osnovne stvari priuštiti. Nastojimo te razlike smanjiti, ali ne možemo, nažalost, promijeniti svijet i
Dokle je tako, mi ćemo biti ovdje svi zajedno i danas su to rekli i ravnatelji, odnosno na preskonferenciji rekli i ravnatelji, naši sponzori. Tu smo, nastojat ćemo uljepšavati i dalje srednjoškolcima njihove dane. Političko djelovanje je naravno djelovanje kroz svoju zajednicu. Jednako tako i gospodarstvenici žele dati doprinos svojoj zajednici i to je sve u tom cilju. E sad, 10 godina je iza vas. A što planirate u idućih 10 godina? Pa kao što je rekao jučer gospodin Dražen Blažeka, koji je uz našu akciju 10 godina jedini ravnatelj u kontinuitetu zapravo svih 10 godina, zapravo on je i više ravnatelj. Vidimo se i za 10 godina, voljela bih da je to tako. Naravno, voljela bih da se vidimo iduće godine već u onim starim okolnostima i da zapravo iza sebe ostavimo ovo vrijeme COVID-a koje je promijenilo svijet, koji nas je naučilo možda na drugi način sagledati svoje prioritete. Pa tako, ako me pitate i sa razine Europskog parlamenta, kada se i planirao proračun, kada se planiralo za što će se utrošiti sredstva, naši su se prioriteti promijenili. Gledamo drugačije na ovo COVID vrijeme i čekamo kad ćemo govoriti o post-COVID vremenu. Nadamo se da će iduća godina ipak donijeti nekako smirenje i u gospodarskom smislu i u svakom drugom, jer smo na nove okolnosti se svi morali priviknuti. Ako govorimo o mladima, možda je njima bilo i najteže. Dakle, oni vole ove socijalne kontakte, vole izlaziti, vole se družiti, to je sasvim normalno. Ali opet su bili u nekoj možda prednosti u odnosu na sve ostale. Ponekad kažemo previše su na društvenim mrežama, previše su online, previše su u virtualnom svijetu. To je možda bio nekakav njihov izlazak. Vidjet ćemo kroz vrijeme kakve će posljedice ostaviti zapravo na sve nas ovo vrijeme koje je, ja mislim, jedinstveno u povijesti čovječanstva, nije se, pogotovo u suvremenom svijetu, nešto tako desilo. Kada govorimo o online-u, imala sam puno susreta sa učenicima, pa tako i sa srednjoškolcima. I bilo je zanimljivo, razgovarali smo naravno o europskim temama, pogotovo sa učenicima koji su u školama ambasadorima EU-a. Međutim, i njihovo pitanje u travnju i u svibnju, kada smo se susretali u virtualnom svijetu, je zapravo bilo, a kako da mi održimo maturalnu večer? Da. Dakle, od svih ovih važnih pitanja, dakle i njima je to bilo neko važno pitanje. Pa je, to je trenutak koji se pamti. Hvala vam lijepo na razgovoru i sretno sam onda u idućih 10 godina s ovom akcijom. Hvala vam najljepša. Hvala lijepo.